neka me prepozna ako god hoće. Da, da. Dobar dan, dobro jutro svima. Ja sam Branka Genzić-Horvat, predsjednica Udruge za zaštitu okoliša Resnik, a ovo iza mene su vrijedni članovi iste udruge. Ovaj put i danas smo se još jedan put u proteklih 17 godina sastali da obavijestimo javnost da unatoč svemu nema promjene u kaosu sa gospodarenjem otpadom, unatoč svim problemima, unatoč obnovi koja u Gradu Zagrebu nije niti započela, mi se nismo pomaknuli dalje od početka. Najnoviji povod ovome okupljanju, protestnom u uvjetima epidemiološkim kakvi jesu, je raspisani natječaj koji se potiho od strane Grada Zagreba progurao u svim problemima kojima je izložen ovaj narod, a on se zove doslovce ovako: izrada tehnološke inovacije unapređenja linije obrade mulja na Cupovzu. Iza tog fantastičnog i fantazmogoričnog natječaja krije se zapravo natječaj za izgradnju spalionice u Gradu Zagrebu, koja će biti na lokaciji Cupovza, gdje je već planirano odloženo sve ove druge godine 500.000 tona mulja otpadnog sa pročistača koji se Grad Zagreb obvezao zbrinuti za stranog pretežitom vlasništvu koncesionara. U toj budućoj zamišljenoj spalionici, čiji projekt je ovako fantazmogorično naslovljen, za početak koji košta 22 milijuna kuna, krije se spaljivanje ne samo mulja sa Cupovza i tih 500.000 tona mulja, nego i sa okolnih Cupovza, sve to vidljivo iz natječajne dokumentacije, ali isto tako i miješanog komunalnog otpada.